Dragi prijatelji, nalazimo se u Busovači. Željeli smo kao i prethodnih godina da obradujemo našu djecu bajramskim paketićima. Ukupno smo podijelili 800 paketića širom domovine. Na ovaj način željeli smo da ispratimo Ramazan, a isto tako da na jedan lijep i sladak način dočekamo Bajram. Hvala vam što pratite naš rad. Budite dio Hajra.